jutro svima koji me vide, koji nas gledaju. Danas je, kao što vjerujem većina vas zna, Svjetski dan bolesnika. I na današnji dan završava Hrvatski tjedan borbe protiv raka u Hrvatskoj, a počeo je 4. veljače na Svjetski dan borbe protiv raka. Dakle, od 4. do 11. Od 4. dakle 2. do 11. 2. Dakle, taj cijeli tjedan je posvećen prevenciji raka u Hrvatskoj. Naime, 4. smo imali ovdje na istom ovom mjestu također jednu virtualnu konferenciju pod nazivom Heroik, koju je vodila doktorica Neda Ferenčić-Vrban, gdje smo težište stavili na prevenciju raka vrata maternice, na mogućnosti liječenja, a sa karate klubom Hercegovina Zagreb smo odaslali važne poruke kako je važna ne samo rana dijagnostika, na prvom mjestu rana dijagnostika i onda učinkovito i potpuno izlječenje, ali ako se to ne dogodi, karataši ovog kluba nam pomažu u psihološkoj potpori onkoloških pacijenata i što se pokazalo dobrim i učinkovitim. Ne bih želio duljiti jer ja ću se ovdje osvrnuti ukratko na svoje izlaganje koje, kao što vidite u ovom programu, ima naziv Važnost pravodobnog i trajnog psiho-onkološkog savjetovanja onkoloških pacijenata. O ovoj problematici bi mogao uistinu dugo govoriti, ali kako imamo i limitirani vrijeme trajanja, jer ipak gledamo u ove ekrane pa ne želimo pretjerati sa brojnim informacijama koje ćemo vam pružiti, ja ću samo do 10 minuta govoriti i mislim da će to biti dostatno. Što bih želio naglasiti? Kao onkolog, ginekolog u svojoj karijeri sam se susretao sa vrlo teškim i zahtjevnim operacijama sa svojim timom koje sam činio. Međutim, što bih želio naglasiti u cijeloj toj svojoj karijeri, što mi je bilo razvidno i što sam shvatio da je jako važno. A to je sljedeće. Zloćudna bolest, rak, ne samo ženskog spolnog sustava kojim sam se najvećim dijelom svoje profesionalne karijere bavio, nagriza ne samo taj ženski spolni sustav koji je strašno važan za svaku ženu, pa kad i govorimo o reprodukciji na prvom mjestu, već taj zloćudni tumor, odnosno rak, nagriza, bih naglasio, još više psihu, dakle dušu pacijentice. Možete samo zamisliti kada kao kirurg sam morao priopćiti mladoj ženi koja još nije rodila da ima rak trupa maternice i da tu maternicu, nažalost, zbog raka moramo izvaditi. To je zapravo u psihi te žene se dogodi jedna drama koju ona doživljava vrlo bremenito, vrlo teško, i to je taj problem kod gotovo svake pacijentice kad se suoči sa dijagnozom zloćudne bolesti. I ono što sam uvidio i kao mladi onkolog, a bavio sam se na početku i imunoterapijom malignog melanoma, je sljedeće. Da se baš i nije puno razgovaralo sa pacijentima, jer u ovom sustavu zdravstva u kojem sam i ja bio dugi niz godina, na prvom mjestu kirurzi bi obavili vrhunski svoj posao i svoj zadatak, ali vidio sam da nedostaje razgovora sa pacijenticom, a to je jako, jako važno. Naime, oformljen tim ginekolog, psiholog i školski liječnik.
da svakako smirujemo i mladu pacijenticu i roditelja koji dođe u pratnji i pružimo informacije koje su potrebne, znači da ta nije kraj svijeta, da se redovitim dalje pregledima, ovisno o stupnju kojem je prekanceroza ustanovljena, znači da li ili trebaju češće dalje kontrole, tipizacija na HPV, vidjeti o kojem se onkogenu tipu HPV-a radi, i reći da može se, znači, humani papiloma virus nije taj koji će 1/1 izazvati karcinom, nego velika većina sama stvori antitijela i dolazi do samo izlječenja, znači povlači se taj cilj, odnosno prekancerozna promjena, što je dobra vijest, znači nije sve crno i to im želimo naglasiti i dalje ih želimo usmjeriti da dolaze na redovite indicirane preglede po uputi ginekologa. Oni koji su već u karcinomi in situ, jer meni ne dolaze zapravo već poodmakli karcinomi, oni su upućeni na tretman poštedni konizacije cerviksa kako bi se još koliko toliko moglo sačuvati taj ostali zdravi dio cerviksa i iznijeti jednog dana trudnoća uz pojačani nadzor. Znači, nije kraj svijeta, što moramo naglasiti, postoje metode s kojima još može pacijentica dalje normalno i kvalitetno živjeti. Hvala ti Nedo. Evo, to je li ima što još reći možda? Pa ništa, evo, hvala na pozivu, puno radimo. Ja sam glazbenik i s jedne strane, dakle, kako bih rekao, poštujem svaku vrstu glazbe, no strahovito je bitno, opet ponavljam, u određenim životnim situacijama zaista odabrati i znati odabrati pravu vrstu glazbe, da nas ona u nekom smislu zaista ili opusti ili na određeni način pokrene. Slušajući glazbu, pogotovo ako se radi o klasičnoj glazbi, ako se radi o akustičnoj glazbi, ako se radi o glazbi koja nas uistinu može smiriti, a upravo takva glazba jedina je ona prava koja nas smiruje. Ono što je uvijek lijepo i što ja preporučam je da zapravo čovjek zatvori oči i da, kako bih rekao, da se pusti mašti, da otplovi negdje gdje se u toj mašti osjeća lijepo. Ja osobno prije spavanja svaku večer imam jednu određenu sliku iz djetinjstva, jedan prostor prirodni, jedne morske plaže, tihih valova koji polako se lješkaju, i to je slika s kojom ja svaku večer idem zaspati. Zatvorivši oči, budući da sam ipak kompozitor i bavim se glazbom, meni uvijek glazba svira u glavi. Tako da te dvije stvari na određeni način spojim i bez obzira na to što sam zatvorio oči, imam jednu sliku koju jako volim i s druge strane glazba mi svira u glavi i s tom glazbom nekom imaginarnom ili nekom glazbom koju sviram preko dana ili eventualno naravno čak i klasičnom glazbom zapravo zaspem i odlutam i smirim se. Ono što je, dakle, još jedanput ću zaključiti, izrazito bitno je i izabrati klasičnu glazbu koja je danas putem svih platformi beskrajno dostupna i kako bih rekao, još ću kratko samo nešto reći, jako važno. Često puta postoji jedna određena stigma upravo oko klasične glazbe, jer kao ljudi bi trebali biti školovani da bi razumjeli klasičnu glazbu. Ne, baš obrnuto. Toga se uopće ne treba bojati, nego se glazbi treba prepustiti da nas u emocijama vodi u nekom, kako bi rekao, prema nekom sretnom trenutku da nam otvori neke druge vidike. S obzirom da vrijeme jako brzo ide, ja ću vam nešto svirati, vjerujem da će se ipak nešto čuti s obzirom na tehnologiju.
i za ovaj današnji meeting i prezentaciju odabrao sam jedan kratki dio jedne poznate teme iz klasične glazbe, valcera, pa možda vas on malo pokrene da i zaplešete. Dragi Matej, ne čujemo, je li problem mikrofona? Hvala ti. Hvala. Je možda bolje? Se čuje? Se čujemo? Ok, super. Ne mogu vam iznijeti koliko je važno posvetiti dovoljno vremena upravo takvim ženama kako biste na tim prvim konzultacijama informirali ih objektivno o svemu onome što ih čeka. Vrlo je bitno procijeniti isto psihološki status same pacijentice i ako vidite da ona nije sposobna u tom trenutku na adekvatan način čuti sve ono što imate vi za reći, vrlo često iz iskustva ono što radim je da ih zamolim da dođu za nekoliko dana ili za tjedan dana sa članom obitelji, sa partnerom, sa prijateljicom, sa ćerkom ili bilo kime, kako bi dvije osobe mogle čuti ono o svemu onome o čemu se mora porazgovarati. Ja ću vam samo prezentirati tri neke najčešće situacije, a to su žene koje nam dolaze, kojima je potrebno učiniti poštedni zahvat na dojci. To su i dalje, hvala Bogu, najčešća skupina žena gdje je potrebno samo ukloniti tumor i nešto zdravo tkiva oko samog tumora, ali njima naravno dojka se čuva. Integralni dio tog liječenja naravno poslije radioterapija i tu osim što moramo odgovarati oko pitanja oko toga kako će zapravo ta dojka izgledati, da li će ostati defekt u toj dojci, da li postoje neki načini da se taj defekt rekonstruira, kako je djelovanje radioterapije i svega. Znači tu su čitav niz tih pitanja na koja mi moramo odgovarati. Druga skupina žena su naravno one žene kojima je potrebno ukloniti čitavu dojku, pogotovo ako se radi o mlađim ženama. Ili ako je, ne daj Bože, a to se isto zna dogoditi, potrebno ići na uklanjanje obje dojke, onda možete misliti koliko je zapravo potrebno tu uložiti truda i vremena kako biste na adekvatan način informirali te žene o svim mogućnostima rekonstrukcije, da li će se ona napraviti odmah u tom istom aktu ili ćemo se odlučiti za kasniju naknadnu, odnosno sekundarnu rekonstrukciju. Ali to su sva pitanja koja naravno zanimaju žene i one moraju imati taj osjećaj da su došle do nekoga u tom sustavu ko će ih voditi, ko će im pružiti ruku, ko će se brinuti za njih, pogotovo u tom inicijalnom kontaktu koji mislim da je presudan. Treća skupina žena, danas ih ima naravno sve više u odnosu na prije 5 godina kada sam se počeo baviti ovim poslom, to su ona skupina žena kojima je indicirano prvo provesti kemoterapiju, a tek onda naknadno završe na operativnom zahvatu. Tu je jedan veliki problem jer naravno uvriježeno je da kada se otkrije tumor potrebno ga je odmah operirati. I sada tu je potrebno naravno još dodatni jedan angažman kako biste vi objasnili ženama zapravo da je njima bitnije provesti takvo liječenje na takav način nego ići prvo na kirurški zahvat, ali opet kažem jednom izravnom komunikacijom ženama naravno kada čuju takve informacije i kada im vi sve te stvari objasnite, možete im vratiti tu jednu želju za životom, tu jednu želju za borbom i one naravno vide onda svjetlo na kraju tunela.
Moramo ih informirati, naravno da danas rak više nije bolest od koje se umire, to je bolest koja može vrlo lagano postati kronična bolest kao i sve ostale bolesti, a u slučajevima kada se otkrije dovoljno rano može biti u potpunosti i izlječiva. Često pitanja, naravno, koje će vam bilo koja od ove skupine žena koje sam spomenuo postaviti, jest kada će biti taj kirurški zahvat, da li on može biti odmah sutra ili preksutra. Svako bi se operirao što je ranije moguće. No isto kroz razgovor i nakon što im objasnite zapravo da isto zdravstveni sustav ima svoje limite, ali potrebna je adekvatna priprema same bolesnice za operativni zahvat, da ne treba žuriti, da taj jedan period 4, 6 do najviše 8 tjedana od postavljanja dijagnoze bi bio optimalan da se napravi kirurški zahvat. To nije samo situacija u Hrvatskoj, nego i vani u centrima svjetskim gdje sam imao priliku boraviti, ali zna se i po studijama i smjernicama da bi karcinom trebalo operirati u toj nekoj fazi, u tom nekom odmaku. Drugim riječima, Hrvatska po tome ništa ne zaostaje za. Po pitanju same COVID infekcije i onkološke bolesti, važno je znati da oni pacijenti koji su prošli samo liječenje i koji su dobrog imunološkog statusa i koji nisu ugroženi nekakvom drugom infekcijom ili nekom drugom težom bolešću, da se uredno mogu procijepiti sa cjepivima koje se nam danas u Hrvatskoj manje više dostupne, nadamo se da će biti. Zašto? Zato što opasnost od bolesti, odnosno njezinih potencijalnih posljedica je daleko veća nego od potencijalnih nuspojava samog cijepljenja. Međutim, oni bolesnici koji su u fazi aktivnog liječenja, oni ne bi ni pod razno, niti smjeli razmišljati o potencijalnom cijepljenju. Zašto? Jer mi svojim terapijskim postupcima itekako njihov imunološki sustav i doista molimo Boga da im se ne dogodi nikakva infekcija, ni bakterijska, ni virusna, ni gljivična, a kamoli COVID-om, zato što mi ne možemo biti sigurni kako će ta infekcija biti djelovati na samu tumorsku bolest. Dakle, zaštita, zaštita, zaštita. Osobito je bitno zaštititi se i od same infekcije, a nipošto ni ne pomišljati na cijepljenje protiv COVID-a u vrijeme aktivnog liječenja. Jer nitko od nas ne može garantirati da možda nešto neće u tom trenutku poći po zlu. Pozivu i zaista moram reći da pozdravljam ovakvu akciju, bez obzira što nismo uživo nego smo u ovim nekim virtualnim prostorima, ali mislim da je važno prozboriti i progovoriti o ovom psihološkom dijelu, jer i kad čujemo sve neke i preventivne akcije, a i ovo pozive na redovite preglede, ne samo u okviru preventivnog nego i kurativnog dijela tretiranja same onkološke bolesti, nekako mi se čini da pomalo zanemarimo činjenicu da je čovjek sastavljen ne samo od ovog tjelesnog dijela nego i od psihološkog dijela. Znamo i brojna istraživanja su pokazala, a i bome od tamo stare Grčke i starog Rima govorimo o holističkom pristupu bolesniku, a nekako kao da je u zadnje vrijeme malo zanemarujemo da je čovjek i psihološko i somatsko stvorenje, biće koje kao takvo mora funkcionirati u sinergiji. Kada govorimo o karcinomima, mene je uvijek zanimalo kako ljudi zapravo doživljavaju kad čuju riječ rak. I onda sam znala sa svojim kolegama, prijateljima i prijateljicama ispitivati ih koja im prva asocijacija padne kad čuju riječ rak. Velika većina ljudi koji su i senzibilizirani na onkološke bolesti i onkološke bolesnike su mi znali govoriti da imaju prvu asocijaciju strah, umiranje, patnja, bol, osamljenost, gubitak svih onih nekih životnih uloga koje su ljudi znali imati. I onda sam si postavila uvijek pitanje pa kako ljudi koji se trenutačno ne suočavaju sa takvim bolestima zapravo imaju vrlo negativnu konotaciju na samu riječ karcinoma. Onda sam si postavila pitanje kako li onda sa ljudima koji dobivaju tu dijagnozu i kako je onda s ljudima koji su u procesu samoga liječenja. I također su neka moja klinička praksa, a i ove nekakve znanstvene spoznaje kažu
da pacijenti od trenutka kad dobiju dijagnozu su već pod velikom količinom stresa, da ne kažem da se ponekad to i promatra kao jedan traumatski događaj, jer automatizmom pomisle to je zapravo kraj. Ostalo mi je nešto malo sitno, cijela moja borba sa karcinomom će biti vrlo bolna i na kraju ću imati jedan ishod koji neće biti povoljan ni za koga, odnosno da će završiti smrću. Sama činjenica da smo mi psihološka bića i ovaj psihološki dio itekako utječe na sam tijek, progresiju i prognozu, odnosno ishod liječenja, mislim da je neopravdano zanemaren taj dio posvećivanja pažnje upravo psihološkim dijelovima i aspektima liječenja bolesti. Brojni bolesnici, nažalost, nemaju možda tako lako dohvatljivu psihološku pomoć i podršku iz razloga što na neki način još uvijek psiholog nije osnovni i obavezni član onkološkog tima. Recimo kad sam bila na nekim bolnicama koje nisu tako daleko od Zagreba, znači dovoljno da pređemo malo u Sloveniju, Austriju, Italiju, da ne kažemo ove malo daljnje razvijenije zapadne zemlje, psiholog je osnovni član onkološkog tima. Od trenutka kad se bolesniku priopćava dijagnoza, kad mu se trebaju priopćiti rezultati, u tom timu sjedi onkolog sa psihologom kako bi odmah moglo doći do takozvanog gašenja požara, jer neminovna je emocionalna reakcija onoga koji prima lošu vijest, a to je bolujem od karcinoma tog i tog tipa, da ne kažem kad krenu sve ove stvari dalje. Vrlo je jasno znano i poznato i već mislim da se možda ponekad i ponavljamo, ali nije zgorega se ponoviti, da ako glava nije mirna u ovom psihološkom smislu, onda je i suradnja bolesnika sa liječnikom vrlo manjkava. Često pacijenti znaju meni reći kada razgovaraju sa onkolozima ili nekim drugim liječnicima koji su uključeni u njihov proces cijelog tretiranja, odnosno kurative maligne bolesti, kažu da znaju čuti da im onkolog ili liječnik govori bla, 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 bla. Ne zato što oni ne žele njega čuti, nego jednostavno tolika količina preplavljenosti emocijama onemogućava pacijentu da čuje ono što se zapravo sad od njega očekuje, u kojoj je fazi liječenja i kakav je daljnji plan i program samog izlječenja. Danas bolesnici traže psihološku pomoć, međutim mi psiholozi smo često i dalje na psihijatrijskim odjelima i onda dok sam ja bila na Rebru mi se znalo dogoditi da mi u čekaonici sjedi onkološki bolesnik sa nekim bolesnikom koji ima neki psihotični poremećaj. Sama činjenica da su već unutar psihijatrijskog odjela izaziva dodatnu količinu stresa našim onkološkim bolesnicima. Jer još uvijek koliko god je danas puno bolje nego što je to bilo prije nekakvih 20 godina kad sam ja zapravo počela raditi, odlazak psihologu ili psihijatru je još uvijek stigma, još uvijek je bauk, još uvijek o tome ne volimo govoriti i razgovarati jer je to, tamo idu oni koji nisu normalni, koji su ludi, koji imaju nekakvih ozbiljnih problema i onda onkološki bolesnici naprosto izbjegavaju takve odlaske, osobito ako se nalaze na psihijatrijskim odjelima. Bez daljnjega da su nam udruge, odnosno civilno društvo, iznimno važne, pa i Liga što radi i senzibilizira javnost i organizira raznorazne javnozdravstvene akcije, najčešće će se po pomoć u civilne sektore javljati ljudi koji su premorbidno u psihološkom smislu bili jači, čvršći, stabilniji, a oni koji su nam bili vulnerabilniji, hipersenzitivniji, koji su možda imali već nekakvu kliničku sliku ili nekakva stanja koja ne moraju biti nužno kliničkog intenziteta, njih nekako izgubimo, jer oni nemaju dovoljno snage i kapaciteta potražiti svoju pomoć i zato mi sa ove strane zrcala koji se nalazimo zapravo trebamo senzibilizirati da rak kad dobijemo i kad krećemo u proces liječenja, to nije samo onkološki dio nego i ovaj psihološki dio. Jer se pokazalo da ako ljudi imaju jednu psihološku dobrobit i emocionalnu dobrobit, da je njihova stopa izlječenja i naravno stopa patnje kroz prolazak kroz sve postupke koje moraju proći je znatno manja nego kod bolesnika koji nisu imali psihološku pomoć i podršku.